Službeni početak kazališne sezone je pred vratima. Ravnatelj kazališta Marina Držića i umjetnici predstavili su program za novu sezonu. Naglasili su kako će se u radu pridržavati svih epidemioloških mjera. Prvi tjedan će obilježiti predstava Žena bomba i gostovanje HNK Šibenik sa predstavom Leda, koja će biti svojevrsna najava koprodukcije u idućoj sezoni. Kroz 10. mjesec nas još očekuje premijera Zlatnog libra, dakle nakon uspješne premijere na Dubrovačkim ljetnim igrama. Premijera će biti u kazalištu, reprize Kate Kapuralice, prosjedbe i gostovanje Zagrebačkog kazališta mladih. Tekst za Ženu bombu napisan je 2004. Autorica Ivana Sajko perjanica je suvremenog dramskog teksta u Hrvatskoj. Glumica Srđana Šimunović je ovo istaknula kao riskantan potez, potencijalno dobar i za privlačenje mlađe publike u kazalište. Njena radnja je što se događa 12 minuta i 36 sekundi prije nego što će okinuti okidač. To je strašno zanimljivo jer ženska lica jako teško dolaze u prvi plan, propituje i taj jedan feministički trenutak, tako da je ona i zbog toga važna u hrvatskom pismu. Glazbenik Alex Brajković se osvrnuo na glazbeni dio projekta. Kazao je kako se radi o elektroakustičnom performansu. U biti mi unosimo elemente sound dizajna, multimedije i u biti uživo reagiramo na Srđanine izvedbu. Da. I da, baš na taj dramski tekst nama se rodile muzičke ideje i to je sad eto rezultiralo time da će to zapravo postati stvarno bomba projekt. Žena bomba će biti poklon gledateljima za otvaranje sezone, a ravnatelji umjetnici pozvali su sve zainteresirane za nešto drugačije da dođu u kazalište i pogledaju izvedbe koje su za njih pripremili.